lijep pozdrav, dobrodošli na Instrukcije TV, ja sam Toni Milun. Nakon što smo se upoznali s razlomcima, sad ćemo se upoznati s decimalnim brojevima. Dakle, znamo što su razlomci, ali vidjet ćemo što su to dekadski, odnosno decimalni razlomci. Što je to decimalni zapis broja? I kao što razlomak ima svoje dijelove, tako će i decimalni broj također imati svoje dijelove. Biće zadatak za učenike i roditelje i na kraju domaća zadaća. Krenimo redom s prvim primjerom malo ponavljanja razlomaka. Dužina AB podijeljena 10 jednakih dijelova. Dakle, podijelili smo je na 10 jednakih dijelova i dobili desetine. Čemu je jednaka duljina tog jednog dijela? Dakle, jedan dio je jedna desetina dužine. Ovo je razlomak. Svaki razlomak ima tri dijela. Ima razlomačku crtu. Iznad razlomačke crte nalazi se brojnik, a ispod razlomačke crte nazivnik. U ovom našem razlomku brojnik je 1, nazivnik je 10 i čitamo ga. Jedna desetina ili 1 kroz 10. Bolje je ovaj prvi slučaj, jedna desetina. Pitanje je kolika je duljina tog dijela, a znamo da je duljina AB jednaka 10 cm. I sad trebamo izračunati kolika je duljina jedne desetine ove dužine, 3 desetine ove dužine i 7 desetina ove dužine. Čim kažemo desetine? Sjećate se da je razlomačka crta znak za dijeljenje. Kad smo podijelili na desetine, znači dužinu duljine 10 cm, smo podijelili na 10 jednakih dijelova i dobili smo 1 cm. Znači, jedna desetina dužine AB je duga ili ima duljinu 1 cm. A koliko 3 desetine te dužine? Znači, 3 desetine dužine AB. Znači, jedna desetina je ovo. Ako uzmem 3 desetine, 1, 2, 3. Znači, od točke A do ove točke tu. 1 cm, 2, 3. Kako smo to mogli dobiti? Da 3 pomnožimo s 1 i dobijemo 3 cm. Mislim da sad sami znate da 7 desetina ove dužine, znači dužinu podijelimo, kako kaže nazivnik, na 10 jednakih dijelova, podijeljeno je, i uzmemo 7 takvih dijelova. 1 dio 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači do tu. 7 desetina te dužine ima duljinu 7 cm. Riješili smo prvi primjer u kojem smo malo ponovili razlomke. Već u sljedećem se idemo upoznati s decimalnim brojevima. I vrijeme je da se sretnemo s decimalnim brojevima. Zapravo, vi ste se s tim brojevima već sreli. Vrlo često kad odete u trgovinu, vidite neke brojeve koji pišu ovako 6 pa točka ili zarez 25 kuna. Da vidimo o čemu se radi. U trgovini cijena kruha iznosi 6,25 kuna. Kako ja to čitam? 6,25 stotinki kuna. Vidjet ćemo što to znači. Kolika je sad cijena tog kruha izražena u kunama i lipama? Koliko je ovo kuna? Znači, to je malo više od 6 kuna, ali i manje od 7 kuna. Zato kažemo 6 cijelih kuna i još nešto. Ali kakav je ovo broj? To je decimalni broj. Taj broj nije nešto novo. Mi smo se upoznali s razlomcima. Jednostavno, ovo je drugačiji način zapisivanja razlomaka. Da vidimo zašto. Koliko ovo kuna i lipa? Nadam se da znate da kad vidite 6,25 stotinki kuna, da je to 6 kuna i koliko lipa? 25 lipa. Pa sada vidimo ovako. Kako se dobilo ovaj ovdje dio desno od ove decimalne točke? Gledajmo. Koliko kuna ima lipa? Jedna kuna je 100 lipa. Što to znači? Da je jedna lipa stoti dio kune, znači jedna stotnina kune. Što znači? Da ako imamo 6 kuna i 20 lipa, mogli smo pisati da je to 6 kuna i još 25 stotnina kune.
A pogledajmo kako je to izraženo u trgovinama. Kad idete u trgovinu, jesu li brojevi, cijene izražene u razlomcima? Ne, nego u decimalnom zapisu. Znači, ovaj ovdje dio je isto što i 6,25 stotinki. E sad malo govorim stotinke, malo stotnine, pa ćemo vidjeti o čemu se radi. Dakle, ovaj razlomak čitamo 25 stotnina. To smo naučili. I vidimo da je 25 stotnina odgovara ovom ovdje dijelu u decimalnom zapisu broja. Malo ćemo detaljnije u nastavku, sad ćemo samo ovako neke osnove. Decimalni broj se sastoji od dva dijela. Jedan dio je lijevo od decimalne točke i taj dio se zove dekadski ili cijeli dio, dakle 6 cijelih kuna. A ovaj desno od decimalne točke se zove decimalni dio i on se ovdje sastoji od dvije decimale, od znamenki 2 i 5. Dakle, ovo je samo drugi način zapisivanja ovog mješovitog broja. Svaki decimalni broj se dakle sastoji od dekadskog dijela, decimalnog dijela koji je odvojen čime? Točkom ili zarezom. Nažalost, tu ne postoji jedan sustav u Republici Hrvatskoj kojeg bi se svi držali. Matematičari, i vi ćete učiti, inzistiraju da to bude decimalna točka. Ako pogledate hrvatski pravopis, vidjet ćete da piše da nije decimalna točka, nego decimalni zarez. To je jedan loš primjer nesuradnje. Nadam se da ćete vi kad postanete stručnjaci u svojim područjima surađivati sa drugim stručnjacima i da ćete donositi bolje odluke. No, da mi vidimo, sada, dakle, ovo sve zajedno se zove decimalni broj. Mješoviti broj. Što je bio mješoviti broj? 6 kuna plus 25 stotnina kuna se može pisati ovako. 6,25 stotnina. Mješoviti broj se sastoji od prirodnog broja i još razlomka. Kakav je ovaj razlomak 25 stotnina? Taj razlomak je pravi razlomak jer mu je brojnik manji od nazivnika. I ovaj mješoviti broj u decimalnom zapisu izgleda ovako. Evo, to je to. Sad ćemo u trećem primjeru vidjeti još jedan primjer decimalnog zapisa broja. Šta je ovo u mojoj ruci? Jedan obični papir. Format ovog papira se zove A4. I taj papir uvijek ima točno određenu duljinu i širinu. To nije proizvoljno. Dakle, duljina papira A4 formata iznosi 297 mm. Uzmite ravnalo, uvjerite se sami. A širina 210 mm. Trebamo izraziti duljinu i širinu papira ne u milimetrima, nego u centimetrima. I prikazati rezultat u obliku nepravog razlomka, mješovitog broja, decimalnog broja. Vidjet ćemo sad što to znači. Krenimo redom. Pa meni se čini da je prvo lakše ovu širinu. Zašto? Da vidimo prvo, 1 cm, koliko je to milimetara? 10. Što znači da je 1 milimetar desetina ili deseti dio centimetra. 1 milimetar je 1/10 centimetra. 210 milimetara, ako želimo preračunati i izraziti u centimetrima, dijelimo s 10 i dobijemo koliko? 210 dijeljeno 10 je 21 centimetar. Pa ovo je prirodan broj. Nema potrebe ni za kakvim razlomcima, ni za kakvim mješovitim brojevima. Ovo je u redu. Ako baš želimo 21 prikazati u obliku razlomka, mi to možemo. Kako? Razlomačka crta u brojniku 21, a u nazivniku 1. Uvijek možemo svaki prirodan broj, ako mu u nazivniku stavimo 1, prikazati kao razlomak. Dobro. Ono što mi je zanimljivije je ovih 297 mm. 1 mm je desetina centimetra, što znači da je 297 mm je 297 podijeljeno sa 10 i dobijemo centimetre. A mi znamo da je razlomačka crta drugi način zapisivanja računske operacije dijeljenja. Pa idemo podijeliti 297 sa 10. Koliko ćemo dobiti? 297 dijeljeno 10. 29 dijeljeno 10 je 2.
2 puta 10 je 20 i do 29 je 9. Spuštamo 7. 97 dijeljeno 10 je 9. 9 puta 10 je 90 i do 97 je 7. 7 više nije dijeljivo sa 10 i kažemo da je rezultat 297 dijeljeno 10, 29 cijelih i 7 desetina. I prema prethodnom primjeru, mislim da već znate, da se ovaj broj može zapisati u decimalnom obliku. 29 decimalna točka, 7 desetina, odnosno cijelih 7 desetinki centimetra. Evo ga, broj zapisan u decimalnom broju. Sad ćemo vidjeti jesmo sve napravili. Znači, rezultat trebamo zapisati u obliku nepravog razlomka. Evo ga, 297 desetina. Razlomak je nepravi ukoliko je brojnik veći od nazivnika. U obliku mješovitog broja, evo ga, prirodni broj i pravi razlomak, to je mješoviti broj. I u decimalnom broju, da ponovimo. Decimalni broj ima dva dijela odvojena decimalnom točkom. Dekadski dio i decimalni dio. Kako se oni čitaju? Razlomak 7 desetina, ovo su desetine, ali iza decimalne točke nije desetina, nego desetinke. Kao što 3 stotnine, u decimalnom zapisu ćemo napisati ovako 0,03 i čitamo 0,3 ne stotnine, nego 0,3 stotinke. No, malo više o tome još u nastavku. I sad kad smo naučili neke osnove decimalnih brojeva, trebate izraziti u decimalnom zapisu koliko litara ima. 1 decilitar, 1 centilitar i 1 mililitar. To je zadatak za učenike i roditelje. Detaljnije o decimalnim brojevima pogledajte u nastavku.